Spano je. Pješčani vjetar se diže u malom mjestu australske provincije. Zovem djecu kući. U zatvorenoj kući sjedim dok se vjetar smiri. Zatvorim oči i prepuštam se maštanju, kako bi bilo divno otići u prošlost i proći burnom hrvatskom poviješću. Još jače zatvorim oči i prepustim se snovima. 100-godišnja jelova šuma predamnom se stvori. Crnina me njezina uplaši. Ne, tu ne želim biti. Zatvorim oči, još jače da izađem iz šume, jer ljude bih htjela vidjeti. Da prođem kojim gradom i u tadašnjem vremenu da vidim povijest Hrvatsku. U malu kavanu željela bi sjesti, da osjetim duh idealizma, borbu za hrvatski jezik pod tuđinskom režimom. Nikako puta ne mogu naći, ne osjećam sreću u zraku. Možda koja godina unazad biti će sretnija. Crna me šuma ispunjava strahom. Zatvorim oči da se bilo gdje nađem. Ja znam, naša povijest je bolna, možda bih pomoći nekome mogla. Polako hodam, uski put sam našla. Možda ću stići do kojega grada. Zima mi je. Na jednom se nađem u hladnoj gradskoj noći. Vidim svijet u jednoj kući. Kucat ću. Možda bi dopuste ući. Vrata se otvore. Izlaze muškarac i žena. Poljubac daju jedno drugome. Idi, mileni, što prije odeš, prije će se vratiti kući. Gledam za kočijom i u kući sa usamljenom ženom. Smetati neću. Ostavit ću ženu u njezinoj samoći. Nekoliko dana lutam kamenim ulicama tog drevnog grada. Ne vidim radost u ljudima, ali osjećam da se nešto sprema. Ljudi najviše šute. Sjetim se muškarca i žene i najednom sve mi postane jasno. Pomoći im moram dok nije kasno. Trčim po mraku, lupam na vrata i vičem. Katarina, idi spasiti muža. A bilo je kasno, jer urota je jaka. Kroz duboku noć trčim, budim ljude, plačem, vičem. Ubiše nam Petra Zrinskog i Krstu Frakopana. Opet se vraćam natrag i nađem bolnu ženu, ali bez straha. Jer sudbina teška nju čeka glavom njezinog muža i njezina je sudbina zapečaćena. Danima plačem i mislim što prije nisam stigla. Možda sam ih spasiti mogla i povijest bi bila drugačija. U tamnoj noći legnem na zemlju te ugledam zlatnu zvijezdu na nebu. Sa svoje visine ruga se meni i mojim ludim snovima. Pravde nema, kao god se makneš, u koje god doba, u koji god kraj. Zlatna zvijezda mi poručuje, osjetim, tu ima istine. Spustim glavu na vlažnu zemlju, osjetim još jednom crnu prošlost. Šum grablja i motika me prene. Slobodu čovjek je htio, nepismen, ali svoja ljudska prava je znao. Svoju zemlju imati za sebe, ali nije uspio. Idem za grupom seljaka, ali za kratko vrijeme, jer uhvatiše čovjeka kršnog i vode ga na trg da mu zvjerski sude. Užarenu krunu stavu mu na glavu i žezlo u ruke. Posjedu ga na užarenu stolicu, te umre mučeničkom smrću, samo zato jer je slobodu tražio. Matija Gubec mu je ime, slika pravog sina domovine. Ta bijedna slika čovjeka, pomiješana s ponosom u smrti, prati me danima, moram se maknuti i opet se prepustim snovima svojim, te se nađem na poljima nepoznatim. Moram stići nekamo prije mraka, osjetim miris dima i krvi, ugledam bojno polje, ne, ovuda ne mogu proći, strah me. Znati želja me opet vuče, možda ću spasiti nekoga. Mrtva tijela, 1000 njih oko mene, tihi vapaju pomoć, na jedno me prene. Ugledam tijelo, bez ruku, bez nogu, samo glava živa, podignem je i umre mi na rukama, a bilo mu možda 15 godina. Još čujem vapaje, premnogo za mene samo. Trčim preko mrtvih i živih tijela da pomoć nađem pravu. Vode, čujem mnogi traže, spasi me, a neki mi daju ime da obavijestim ženu, majku. Zovem mu pomoć, jer pomoći ne mogu sama. Na jednom ugledam zidine slavnog Sigeta grada. Stanem, pa to je bila slavna bitka u znaku križa. Nikoga nema, opet se vraćam sama.
Straha više nemam. Okrećem glavu da nađem njega. Možda je živ, pomislim. O ne, na jednom predamnom leži Nikola Šubić Zrinski. Držim mu mrtvu glavu i mislim, ne bi ga zadržala u toj bitci i povijest bi bila ista, samo što bi ja sudjelovala u borbi za moga Krista. Pokrijem mrtvo tijelo da ptice oči ne popiju. Živoga više nikoga nema u borbi za kršćansku slobodu. Danima lutam, nisam gladna ni žedna, samo me zima ništi. Ne želim sresti nikoga i skrećem s puta da što prije stignem do toploga juga. Prekrasna prava slika pojavi se pred mojim očima. Mirnoća me vuče k sebi i plačem. O, hvala Bogu, ovdje nema bojnog polja. Spustim se na more i osjetim, tu će negdje biti rodno mjesto moje. Hodam po vrućem kamenu. Miris mora uvijek isti. Noge mi krvave. Hodam dugo na mjesto koje vidim. Napokon ugledam mjesto te osjetim da je moje i nađe se na kamenim ulicama tog drevnog grada uz more. Promatram lica, pa moji djedovi su tu negdje. Kuća je možda već sazidana od bijelog kamena i promatra sudbinu svoje djece, uvijek bolnu do današnjih dana. Ugledam grupu momaka lancima okovanih. Odlaze graditi grad u tuđini. Bijele palače niču iz mora. U drugom kraju, ne baš daleko, Venecija niče, širi se, sve zarobljava, ma pazi se mlečiću, dalmatinskom je krvlju sazidana. Velika galija pokupi momke, nitko da prst makne, samo čežnja za osvetom može se vidjeti u njihovim očima. Polako sjedem na kamen i kušam srediti misli svoje. Ugledam grupu djece u bezbrižnoj izgri u more. Malene ruke što školjke skupljaju, crnu budućnost već slute, za koju godinu biti će dosta jake da voze mletačke galije. Bijeli se kamen blista na suncu i osjeća teret stranca. Hrvatski narod u svojoj zemlji živi kao sjena. Hoćeš li ikad otvoriti oči, domovino moja pregažena? Zaspim da odmorim dušu svoju, jer znam, sreće nigdje nema. Najednom se prenem, otvorim oči, te osjetim mnoge godine unazad su prošle. Veseli narod oko mene s pjesom i smijehom na slavlje se sprema. Ne, to ne može biti u zemlji gdje samo plać se čuje. Obučeni u haljine svečano za slavlje, na ukrašenim konjima ljudi me za sobom povuku. To nisu moji snovi, veliko polje predamnom leži. Ugledam ponosnog čovjeka u svečanom ruhu s kraljevskom krunom na glavi. Svi ljudi na polju kleknu, starica majka privuče me k sebi, blagu ruku stavi mi na glavu. Poklonimo se, dijete moje, našem prvom kralju Tomislavu. Suze radosnice pokriju mi lice, mislim, to je prava slika moje domovine, gdje kraljevska kruna sjaji se na glavi, gdje sam narod jednoga Boga slavi, gdje se pravi barjak vije na gori, gdje sam narod jedan jezik zbori. I osjetim slobodu, o kako je lijepa, o kako je draga. Uistinu bila je i biti će ponovo slobodna Hrvatska.